Talijanka Jacqueline Zulci i Marijal Prota, napola Hrvatica, napola Talijanka, za svoje su vjenčanje i sklapanje životnog partnerstva umjesto Manchestera u kojem žive izabrale Punat na otoku Krku. U javljanju uživo s vjenčanja za Dnevnik HTV-a Marijal je rekla novinaru kako su izabrale Punat jer je tu kod bake provela svako ljeto, ali i kako bi ohrabrile i druge i malo isprovocirala konzervativnu sredinu. Svečanost vjenčanja održano je u romantičnom ozračju maslinika nad Puntarskom dragom, a među uzvanicima je bila i Marijalina baka, koja je rekla: netko se rodi kao dešnjak, netko kao ljevak, a netko kao gej. Vijeće sigurnosti UN-a prvi je put u 70 godina postojanja raspravljalo o LGBT pravima. Na neslužbeni je sastanak pozvano svih 193 država članica. Pred prisutnima su svjedočili muškarci koji su zbog seksualne orijentacije bili izloženi prijetnjama nasiljem i smrću u njihovim zemljama. Biti gej u mojoj zemlji znači smrt. Kad ISIS ubije nekoga tko je gej, većina ljudi je zbog toga sretna, jer misle da smo oličenje zla, a ISIS tako skuplja bodove, rekao je Adnan iz Iraka. Pojasnio je kako teroristi ISIS-a hvataju homoseksualce putem telefonskih i Facebook kontakata onih koje su već zarobili. Militanti su mučili i ubili sve muškarce koje su sumnjičili da su gej, a situacija se pogoršala s jačanjem ISIS-a, rekao je Nahas iz Sirije. Jessica Stern, izvršna direktorica organizacije International Gay and Lesbian Human Rights Commission, je rekla kako se ljudi koji su na ISIS-ovim sudovima optuženi da su gej ubijaju streljanjem, kamenovanjem i odrubljivanjem glave. I taman kad se poznati dvojac Dolce i Gabbana ispričao zbog neprimjerenih izjava o gej roditeljstvu, na meti poznate modne kuće Hervé Leger našle su se lezbijke i punije žene. Ako ste prava lezbijka i čitavog života nosite hlače, nećete željeti kupiti Leger haljinu. Lezbijke će radije biti muškobanjaste i ležernije, izjavio je Patrick Huder, direktor britanske podružnice modne kuće. Također je na listu žena koje nikako ne bi trebale nositi bendić haljinu stavio i punije žene, one sa širokim bokovima i malim grudima. No nakon što je tim izjavama izazvao bijes, direktor je navodno zamoljen da napusti kompaniju. Njegove izjave ne održavaju naše mišljenje i ideale. Brand Hervé Leger by Max Azria slavi senzualnost, glamur i ženstvenost bez diskriminacije. Priopćili su iz te modne kuće. Prema rezultatima istraživanja američkog sveučilišta Notre Dame, žene su trostruko više sklonije biseksualnosti nego li muškarci. Dok se većina muškaraca opisala kao 100% homoseksualni ili heteroseksualni, žene su pokazale puno otvoreniji pristup i odluku o vezi češće donose zbog osobnosti partnera ili partnerice, a ne samo temeljem spola. To ukazuje kako je ženska seksualnost fleksibilnija i prilagodljivija od muške, rekla je autorica istraživanja, doktorica Elizabeth McClintock. Romantika i seks najviše utječu na seksualni identitet žena, koje su puno više nego muškarci, sklonije promjeni i istraživanju vlastite seksualnosti, ako ispočetka nisu zadovoljne onime što im može ponuditi suprotni spol. Muškarcima su rjeđe privlačna oba spola, rekla je doktorica McClintock, jer je muška seksualnost manje fleksibilna i ako ih privlači samo jedan spol, neka romantična prilika neće previše utjecati na njihov seksualni identitet. Audiovizualni pregled tjednih vijesti Zrcalo tjedna prilagođen je slijepim i slabovidnim te gluhim i nagluhim osobama, a ostvaruje se uz financijsku potporu Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.